Pa dobro, nije na nama da ih kontaktiramo, znači jasno je ko je od oporbenih stranaka dobio najveći broj mandata, to je SDP. I na njima je da i oni sada obavljaju te razgovore bilateralne u ovoj fazi da bi se konstituirao Sabor. Konstituira se Sabor tako da se izabere predsjednika Sabora. Mi smo to spremni podržati, to smo javno rekli više puta, jer Sabor kad se konstituira može donositi određene odluke i određene zakone, kao što je recimo smjena glavnog državnog odvjetnika Ivana Turudića, kao što je ukidanje Lex AP-a, i mislim da bi to bio dobar korak. Što se tiče toga ko će glasati za predsjednika Sabora,